Koje kompanije u Hrvatskoj te koje u svijetu su po vama najbolji primjeri društveno odgovornih kompanija i zašto? Ovo pitanje je dosta složeno. Reći ću vam zašto. Ono što mi vidimo kad istražujemo ili kad zapravo razmišljamo o kompanijama jest da ista kompanija istovremeno može biti izrazito društveno odgovorna prema jednoj skupini interesnih dionika i izrazito neodgovorna prema drugoj. Zbog toga sam ja nekako suzdržan i skeptičan proglašavati kompanije je li je neka kompanija društveno odgovorna ili nije. Ne kažem da ih nema, ali mislim da treba strahovito, znači treba dugoročno proučavati djelovanje, poslovanje i općenito odnos kompanije prema interesnim dionicima kako bi se ustvrdilo je li kompanija društveno odgovorna ili nije. Ono što mogu reći je da postoje primjeri u Hrvatskoj i u svijetu koji po raznim metrikama se čine kao društveno odgovornima. Pa tako u Hrvatskoj često visoko mjesto zauzima kompanija DM, koja po raznim mjerilima, anketama, istraživanjima bude dosta visoko po skrbi za interesne dionike, po društveno odgovornom poslovanju. Dok u svijetu bi možda istaknuo Patagoniju, to je jedna kompanija koja se bavi odjećom za sportske aktivnosti i koja je zapravo povezujući održivost i društvenu odgovornost sa svojim core biznisom, znači proizvodnom odjeće, pokuša promijeniti način na koji se ljudi odnose prema odjeći. Dakle, ići kontra brze mode, kontra velikih troškova koje drugi lanci imaju i velikog utiska na okoliš. Uz te dvije, ja sam siguran da u Hrvatskoj postoje brojni mala i srednja poduzeća koja mogu biti primjer društvene odgovornosti. Nažalost, za njih se ne zna toliko, pa bih iskoristio ovu priliku da ukoliko netko zainteresiran za razvoj društvene odgovornosti ili želi istražiti kako se to može raditi ili kako se radi, neka mi se slobodno javi.